Mala škola dioničarstva. Ljudi, bogat sam! Kaj bo s tolikim perezima? A kaj, kupit će se spitkuge, fufne... A dionice? Kaj su to dionice? Kaj ti ne znaš, kaj su dionice? Ne. Ima netko ko zna što su dionice. Vidjet ćete vi. Gospodin Kardom, jel mi vi možete objasniti što su dionice i tko je dioničar? Dionica je vrijednosni papir. Kad je kupite, postajete suvlasnik kompanije. Imate pravo glasa na skupštini društva, imate pravo sudjelovanja u dijelu dobiti i imate pravo informiranja o poslovanju same kompanije. Dionicama se trguje na burzi i zavisno o ponudi i potražnji na njima možete ili zaraditi ili izgubiti. A što je burza? Burza je mjesto gdje se organizirano trguje vrijednosnim papirima. To je najbolje mjesto za trgovinu jer na jednom mjestu imate koncentriranu ponudu i potražnju, a to je vam trebalo garantirati i najbolju tržišnu cijenu. Osim toga, burza objavljuje i rezultate poslovanja kompanija, pa vam je lakše odlučiti koju dionicu želite izabrati. Kako mogu postati dioničar? U javnim ponudama ispunite obrazac obvezujuće ponude, na vrijeme uplatite novac koji ste u njoj naveli i to je to. A ako hoćete kupovati dionice kojima se već trguje na burzi, onda vam je potreban posrednik ili broker jer sami ne možete trgovati na burzi. Hvala. Ljudi, znam kaj su dionice! Kazao sam, burza je mjesto na koje se trguje vrijednosnim papirima!